Bok ekipa i dobrodošli u još jednu epizodu serijala Tko bi rekao. Danas vam donosimo 5 neobičnih trikova koje možete napraviti s plastičnom bocom. Osim što su korisni za svakodnevnicu, na ovaj način čuvamo i naš planet. Jedino gore od kišovitog dana je mokar pod od kišobrana, ali sad imamo rješenje i za taj problem. Nikad ne znate gdje držati one ružne plastične vrećice. U plastičnoj boci. Recept kaže da odvojite žumanjak od bjelanjka, a vi jedva znate jaje razbiti. I u tome vam može pomoći plastična boca. Ostali ste bez čaša. Napravite ih od plastične boce. Od plastične boce se može napraviti čak i pernica. Evo kako. Bilo sve za danas, svakako se subscribeajte na naš kanal i palac gore za ovaj video i za reciklažu. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Ćao!